sad me ponovo pitajte, molim vas. Da, to je dobro pitanje. Pa možda bi startao sa jednom činjenicom koju malo ko u Hrvatskoj zna. NK Sparta je možda jedan od najstarijih klubova koji se spominje. Čak 1911. godine u maju su određeni studenti na Britanskom trgu se našli i dogovorili kako bi formirali jednu udrugu koja bi se bavila nogometom. I evo stvarno, znam da sam ovdje doma. Ovdje ću naći liječnika i majstora i rame za plakanje i rame za slušanje, tako da je to stvarno drugi dom.